Kao i svaki, poštovani gledaoci, kao i svaki gost koji je ovaj uživo, zove se Predrag Lucić, to znate, novinar je, urednik, kolumnista, pjesnik, satiričar, cinik, zafrkant, analitičar, pisac i pjesnik i u svemu ovome vrlo ozbiljan i od svega ovoga vrlo ozbiljan. Jedan je od trojice iz Feral Tribuna, Lucić, Dežulović, Ivančić. Zdravo, Predrag, kako si je? Dobar. Dobro večer. Dobro, vi? Glasaš li sutra? Pa, trebao bih. Trebao bih ispuniti svoju građansku dužnost. A to me pitaju i ljudi na ulici. Nikad toliko ljudi, ja mislim da me nije pitalo šta da mi radimo sutra i šta ćeš ti raditi sutra. I moj odgovor je stisnite nos, začepite ga, pa šta napravite po savjesti? Smrdilo, ne smrdilo. Jer... Pa za udarače svakako, čini mi se, on prema tome vodi ova kampanja, ali zapravo ja ne bi smio govoriti danas ništa o tome kao lojalan državljanin Republike Hrvatske, ali kod nas je, kao što znate, predizborna šutnja, ali kako sam vidio na vijestima i po portalima, vidim da jedan moj sudržavljanin, a igrom slučaja je i vaš državnik, da je on jutros najranije izišao na biračko mjesto ispuniti svoju građansku dužnost prema Republici Hrvatskoj i da nije baš poštivao tu izbornu šutnju, kaže čovjek, da se nada da će ta tri glasa iz takozvane dijaspore, u kojoj je i on, pa se valjda i osjeća hrvatskom dijasporom, ne znam otkud, ne znam kako, ne znam zašto, da će ta tri glasa pripast HDZ-u i da će to pomoć da parlamentarna većina u Hrvatskom saboru bude drugačija nego do sad. Pa sad, eto, poštujem njegovo poštivanje izborne šutnje. Ne, nemamo mi nikakvu obavezu prema toj izbornoj šutnji, možemo otvoreno da govorimo, ali kada je taj sudržavnik koji je sada supredsjedništva BiH bio ovdje gost u studiju, upravo sam ga pitao za tu scenu nakon prošlih izbora u Hrvatskoj, da je nekako to malo otužno, ono, znaš, da ipak nacionalni lider, pa član predsjedništva BiH se tako slika, nekako malo degradirajući i za njega i za ovu zemlju. Ono, u smislu poziranja, u smislu nečega onako nekako BiH snishodljivo u odnosu na poziciju na kojoj je u državi. A šta ste drugo očekivali? Pa očekivao malo digniteta, eto, barem u nastupu. Državnika od formata? Pa upravo državnika od formata. Barem da se odigra državnik od formata. Problem to da, igrati. Stvari su izgleda došle dotle da se neki smatraju da ne treba čak ni odigrati, čak ni tu malu iluziju da pruža. E pa to je to. E sad ovako, što bi bilo bolje za Hrvatsku ko sutra da pobijedi, a šta bi bilo gore za Hrvatsku ko sutra da pobijedi? Pa Hrvatskoj se u slučaju pobjede bilo koga od ova dva favorizirana bloka ne piše dobro. Vidjeli ste kako je išao dobar dio kampanje, oko čega su se prepucavali i jako je zanimljivo i meni to zapravo strašno, strašno licemjerno. Kad oni cijelo vrijeme govore, političari govore, a niko ne priča onome što je najvažnije, a najvažnija je ekonomija. E pa kad su oni napokon progovorili o tom najvažnijem, onda su ljudi koji se nešto razumiju, koji znaju preračunati koliko košta da bi se ispunila ta izborna obećanja, izračunali su koliko bi građani Republike Hrvatske trebali platiti. Pa ova izborna obećanja, ove Hrvatska raste, koalicije oko SDP-a, koštala bi 27 nečega što počinje sa mili, a obećanja domoljubne koalicije oko Hrvatske demokratske zajednice okupljene koštala bi 34 toga istoga milijuna, milijardi, mili koje čega. Ja stvarno u te velike, velike brojeve se ne razumijem. Tako eto, došli smo do toga da bi izborna pobjeda jednih ili drugih Hrvatsku fino koštala.
Kako to da se ništa ne mijenja na tim izborima od prije rata pa na ovom, znači više od 25 godina, a to je da se o, da se o budućnosti govori, ide u budućnost sa pričama iz prošlosti, dakle da skratim, partizani i ustaše, nekako tako su podijeljeni, znači i desno i lijevo i ustaše i partizani i prošlost i drugi svjetski rat i tako dalje. Očito je sva naša budućnost prošlost, jel? Prošla priča, neka davno se možda još i razmišljalo o njoj, ali u međuvremenu smo ko društvo opako retardirali, tako da se glavne bitke vode u onom drugom svjetskom ratu koji je završen prije 70 godina, ali ovdje očito nije i neki misle da ne treba nikad biti završen ili da treba biti završen nekim drugim rezultatom. Pa nije to, ono, nije to jedina naša prošlost oko koje se bakćemo. Bakćemo se i oko onih 45 godina poslije drugog svjetskog rata, perioda Jugoslavije. Pa hvataju se jedni i drugi iz ovih najjačih blokova oko tih slavnih ranih 90-ih, pa je on kao da su izbori koji je veći tužmanofil. Pritom nemate ni sa jedne ni sa druge strane nimalo kritičkog odmaka, da ne kažem preispitivanja tog tužmanovog vremena koje mnogi u Bosni i Hercegovini pamte po koje čemu od Dretelja nadalje. Kakve su šanse malih stranaka? Kao da se ne trude ili nemaju prostora u medijima ili kao da su pristale na to da su zadovoljne, da imaju koji glas, pa da onda već sada prave i prije izbora kalkulacije sa koalicijama? Znate, one imaju šansu. One imaju šansu jer ljudima je dosta i SDP-a i HDZ-a. Oni bi stvarno htjeli nešto treće. Ali im to treće niko još nije uvjerljivo artikulirao. A problem je ovih nekih takozvanih malih stranaka, znači ovih koji nisu, ne znam, pozicionirane ni na takozvano lijevo, ni takozvano desno, već koji su nekakav kao treći put. A s njima je opet problem što misle da se sve može riješiti sad na jednom ekonomijom, da izbjegavaju bilo kakav odgovor na takozvana svjetonazorska pitanja. Jer sve će to ekonomija riješiti, nije bitno šta mi mislimo o bilo čemu, ne znamo, od drugog svjetskog rata, šta mislimo o prosvjedu u Savskoj, šta mislimo o novom konzervativizmu, pokušajima da se zabrani abortus i tako dalje. Šta mislimo o tim ultra konzervativnim inicijativama koje kroz crkvu dobivaju jako, jako puno prostora u javnosti. Dakle, to mene podsjeća na onu priču s kraja Jugoslavije, kad je bilo jasno da sve ide k vragu, a neki su mislili kao, ma ekonomija će to riješiti, eto, samo malo da se strpimo, ekonomija je ta koja će riješiti, pa su to govorili i iza rata. Mislim da ne može to nikakva ekonomija na svijetu sama riješiti. Ima to malo i, kako bih rekao, nekog folklora. Bivši, odnosno zagrebački gradonačelnik i hrvatski predsjednik, dakle Bandić i Josipović, sada idu sami na izbore. Šta oni hoće na tim izborima? Kako ih to biračko tijelo percipira? Pa Milan Bandić ne krije šta hoće. On hoće biti gradonačelnik cijele Hrvatske. Tako da, eto, vidjet ćemo sutra negdje malo iza ovog doba, negdje iza 8 sati ćemo znati koliko mu je ljudi u Hrvatskoj uspjelo privući da glasaju za njega kao za svog državnog gradonačelnika. A što se Ive Josipovića tiče, on je uglavnom prekršio ono svoje obećanje nakon što je izgubio predsjedničke izbore, da će se vratiti na pravni fakultet i baviti se svojom strukom. On se upleo opet u politiku, krenuje s tom pričom. Za sad mu najbolje ide snimanje spotova. Ona je fakat gdje lupa štapićima. Ta je bio genijalan, očito i on zadovoljan. 700.000 ljudi je to gledalo. Pa ono, dajmo da snima. Ako će ono snimat, da Bog da svaki mjesec bila kampanja. Kada bi 700.000 ljudi za njega glasalo, onda bi to bilo
onda bi to bilo to. Pa da, možda će na kraju čovjek oformiti listu YouTube. Ja. Često se igraš sa imenima te dvojice Tomislava, ovog istočnog i ovog zapadnog. Ovaj istočni je već, jel tako, u Kneževoj fotelji, predsjedničkoj, Tomislav Nikolić, a ovaj bi mogao da zasjedne u premijersku, vjerovatno ovaj zapadni, Tomislav Karamarko. Dva Tomislava da vladaju, kako bi to bilo? Mislite ono što smo se zezali kad je izabran, iste nedjelje ja mislim da je to bilo, da je Tomislav Karamarko izabran za šefa HDZ-a, Tomislav Nikolić za predsjednika Srbije. I onda se... Pa smo se zezali da će njih dvojica napraviti ovaj, Tomislaviju. Tomislavije, umjesto Jugoslavije, Tomislavije. Pa i ona za Frkancija, čije je ime Tomislav, srpsko ili hrvatsko? To je nadnacionalno, očito. Ja, Tomislav Karađorđević, Tomislav Nikolić, dakle, srpsko je. A, kralj Tomislav isto tako valjda bio Srbin. Ono nek se svađaju kod toga, kako nosi čije ime. 3-0. A Zoka Milanović, šta on može da napravi? On je sada bio u ovoj kampanji, kako bi rekao, u odnosu prema Srbima, koliko uopšte Srba ima u Srbiji, ali nekako prema Srbima uopšteno bio nekako desniji od Karamarka, pogotovo oko granice, ovo prema Nikoliću, pa ovo, pa ono. Pa, on je zaoštrio ovu nacional retoriku, I on je zapravo cijelu kampanju odigrao na to da je on veći Hrvat od Karamarka. Pa je između ostalog se i hvalio kad su u Bosni se dogodili oni prosvjedi, kako je on preko noći išao u Mostar gasiti situaciju. Tako, to mu je jedan od aduta bio. A onda je vrlo mi je zanimljivo da je on prvi reagirao na ovu izjavu Angele Merkel. Ovo što ona rekla u Darmstadtu na... Samo da rata ne bude. Da, na kongresu svoje stranke, što ona rekla da ako zatvore oni austrijsko-njemačku granicu, da se boji da bi moglo biti rata na Balkanu. A onda je on prvi zinuo da nikakvog rata biti neće, a onda su i ostali manje više slijedili njegov primjer i rekli da kakvi, ono, gdje nama je dosta rata. A upravo ono što je on naveo u svom nacionalnom portfelju kao veliki uspjeh, to kad je išao u Mostar, sad sjećam, po našim novinama se pisalo da je on tad spriječio ozbiljan belaj, da je bilo i nekakvih cijevi dugih na nekim čekama, da se što šta moglo dogoditi da on nije otišao i onako gandijevski smirio situaciju. Tako da, ja čak mislim, ovo što je Angela Merkel rekla, pa naši sve prevode da je to za njenu internu stranačku upotrebu, da nismo mi divljaci, nešto. Ja se bojim da nama ne treba puno ovdje, da mi oko zadnje gluposti zapravo možemo zaratiti. Sad koliko bi to maha uzelo, naravno niko ne može tvrditi, ali to da smo nešto miroljubivi i da smo skloni rješava stvari fino, bez uvreda i tako dalje, bez da temončići nacionalizma progovore iz svih ovih i socijaldemokrata i naprednjaka i tako dalje. Ono, od toga smo mi vrlo, vrlo daleko. Možda se Zoki ne ratuje, ali možda se Karamarko ratuje. Ja baš ne volim nešto copy-paste, prepisivanje, citiranje, ali često u najavama, gotovo u pravilu kada govorim o Karamarku, uzimam nešto što je davno, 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 kada još niko nije ni mogao da pretpostavi da će Karamarko biti ovo što je, Feral Tribune, kao i ostalo, mnogo toga pretpostavio. Pa jedan kraj teksta jednog o njemu ide ovako, ko to ruži, ko to kara, Karamarko. Dakle, bi li on mogao da iskoristi tu situaciju Angeli Merkel, balkanskog popaljivanja i toga, pa da umjesto što je Zoka rekao, nema rata, on kaže, možda rata bude. Pa zanimljivo da je on, u boljim odnosima sa ovim, i sa Dačićem i na kraju krajeva sa Vučićem, nego Milanović. Razumiju se. Ma da, ba ovi SDP-ovci, oni uvijek i kad dobiju mandat, onda se oni trude da dokažu, tako je bilo i ono 2000, oni se trude da dokažu,
evo, mi smo Hrvati, mi smo Hrvati, mi smo Hrvati, ništa drugo. Pa ono, čovječe, ko te to pita, to je valjda jasno. Kom se žališ i pred kim se pravdaš. A ovi nacionalisti, kad uzmo, oni nemaju taj problem. Dakle, sjetimo se na kraju krajeva da hrvatsko-srpske veze nikad nisu bile tako čvrste kao vrijeme Sanadera i Koštunice. Jel? Tako da kad ovi HDZ-ovci spočitavaju i Milanoviću i Josipoviću takozvanu oslonjenost na regiju, odvlačenje Hrvatske na zapadni Balkan, ja mislim zapravo da u stvarnosti ta priča sasvim drugačije stoji. Evo, ova predsjednica nova koja nas navodno čupa sa zapadnog Balkana svojom ovom inicijativom, uspravnicom, kako kaže, Baltik, Jadran, Crno more, a mislim da se ona više puta srela u ovih nepunih godinu dana sa političarima iz onoga što oni prezrivo kaže, regije, nego što je to Milanović napravio za 4 godine mandata. Dakle, ujutro ustaješ, raniš, među prvima si i glasaš za koga? E, najranije ujutro, baš sam poludio, pa u nedjelju ujutro idem glasati. Odlučit ću kad pročitam listić, ako ga pročitam. Hvala, Petra, bio si odličan. Hvala ti puno. Na ovoj svježini, malo da to, da malo... Nema se malo u regionu s kim pričati, bio si noć Kokan Mladenović, pa je to bilo onako vrlo svježe, naš istočni neki vjetar, malo od tebe s juga, odozdo južni vjetar, da malo ojuži ovdje. E, dobro, fino što vam je Kokan u Sarajevu, večeras mu je... Je, premijera mu je sada i da jeste premijera, bravo, vidiš kako sve znamo. Hvala, Petrak. Živjeli. Dobro.